Zadnju utakmicu u dresu matičnog kluba na kraju je gledao s klupe. Brođani su deklasirali protivnike pa je trener Rimac najbolje na kraju odmarao. Bio je to kraj uspješne brodske epizode u karijeri mladog i talentiranog Tina Šebalja. 205 cm visine i dobre igre nisu prošle nezapaženo kod skauta, pa već 2011. odlazi na prvu probu u Cibonu. Uskoro je prvi puta obukao i njihov dres na turniru u češkim Pardubicama. Potom dva puta u Budimpešti pa jednom u Zadru. Trebao im je i na završnici kupa Krešimir Ćosić, a sve je kulminiralo ove godine u Zrenjaninu. Za Cibonu je u Srbiji nastupio na vrlo jakom turniru i protiv ekipa poput Barcelone i Real Madrida zabijao 10 koševa po utakmici. Sve to bila je dobra podloga da ga Zagrepčani definitivno uzmu u svoje redove. Da, nastupao sam na 5-6 turnira s njima. Sve ih znam, tamo ću biti u tom Ciboninom domu. Imaću treninge, igrat ću za 98. godište, možda ću igrat ja dva ligu sa neki klub u Zagrebačkoj županiji i nadam se da ću imat puno treninga i bit će, ja mislim, sve okej. U međuvremenu za sada već ugašenog brodskog prvoligaša upisao je i prve seniorske minute. 22. travnja prošle godine košem u Zaboku sa 14,5 godina postao je drugi najmlađi strelac u povijesti seniorske Iron lige. Mlađi je bio samo Mario Hezonja. U nekoliko navrata na širijem je popisu mlađe kadetske i kadetske reprezentacije te je upisao i prve nastupe za Hrvatsku protiv Crne Gore u Dubrovniku i Tivtu. Iskustva u jakoj konkurenciji već ima pa se ne boji borbe za svoje mjesto po tornjem unatoč jakoj konkurenciji. Pa ima tamo dosta igrača, ima jedan Krešo Nikić, on je 99, 2 i 15 ima. Ima jedan Popić, on je isto jako jak i velik je, ali ja mislim da ću ja igrati onako. Najbolje što mogu. Da sve od sebe, tako je. U Cibonu odlazi nakon kadetske sezone sa 18 nastupa i prosjekom od 20,6 koševa. U netom zaključenoj juniorskoj polusezoni dodao je 6 utakmica s prosječno 16 koševa. Dobra preporuka bila je i poluzavršnica kadetskog prvenstva Hrvatske na Vijušu, gdje je upravo Ciboni zabio 21 koš, a natjecanje završio kao treći strelac 19,5 u prosjeku. Sada s njima ima dvogodišnji stipendijski ugovor. Ja mislim da ću tamo jako puno napredovati. Dečki će igrat ovu ligu koju nastavit će ovu ligu igrat i nadam se da će nastaviti ovako kako smo krenuli i ne želim sve najbolje u daljnjem natjecanju. Ipak je iza njega veći veliki broj utakmica u matičnom klubu pa i nakon zadnjeg nastupa u dobrim željama za nastavak karijere ne zaboravljani do sadašnji su igrače. A falit će mi dečki, ne znam, ja sam se trudio da budem što bolji i nadam se da će biti sve dobro u Ciboni i da će biti sve dobro s njima. Jedna epizoda u košarkaškom odrastanju ovog mladog igrača je završila. Slijedi preseljenje u Zagreb, život u Ciboninom stacionaru i nastavak školovanja u Zagrebačkoj trećoj gimnaziji. Tino Šebalj sobije noge čvrsto na zemlji, pa je spreman na još više rada i odricanja kako bi ostvario svoje sportske ambicije.